Da neće. Sve znate, pozivam sve građanke i građane Republike Hrvatske da danas iskoriste svoje pravo, ali svoju dužnost da izađu na birališta jer ovo je njihov dan. Danas odlučuju o tome kako će Hrvatska biti u sljedeće 4 godine. Evo, koje su neka vaša očekivanja? Znate da to ne smijem odgovoriti. Evo da čujemo, kako ste spavali noćas, je bilo nervoza? Ma kakvi, lijepo. Ovo vrijeme, malo kad puše vjetar, to je savršeno za spavanje. Jeste dobili od svojih kući neke savjete za danas? Samo, mirno i sve će biti u redu. Jeste li praznovjerni, je li bilo nešto prije odlaska? Ne, ma kakvi, nema praznovjerni. Nema sretan sako, sretna kravata, ne, nema kravate. Nema kravate, ovako, sve je slobodno. Tako da, lijep dan, bolji od svih prognoza i to je to. Putujete sad u Zagreb? Ne još, prvo idem još malo biti sa malim, a onda za Zagreb. Hvala. Hvala vam svima. Hvala. Ćao. Hvala.